Što smo mi? Mi smo Anatema! Mariko! Ovo kuglu bi trebalo gdje gore. Kuglu ovo! A mi se moramo namjestiti i zastor se mora... Zastor se mora zatvoriti. Upala je zlo. Ja sam zlo. Ja sam zlo. Ja sam poštećena. A nikom ne može spasiti. Mangalicious. A mogu imati da se dole, jesam da se nema što što kaže voca od sada, daj. Ma tu ti je voda, pa što ima kuje? Šta je? Kuj. Kako ga smo? Kako ga smo? Kako ga smo? Kako ga smo?
kad sporo vozi. Vozike nje fin. Minuta do 8. Čo mi u ranju? Aha. Thank you.
Zamračenoj dvorani za bankete blizu stropa uma čiji se pot pomiče oko 10.000 žohara kada prodre zraka svjetlosti dok se sve misli ujedini u trenutni sklad tijelo više ne odbacuje dok žohari prihvaća istinu koju nitko nikada ne izgovara. Doživjela sam noć u kojoj mi je sve razotkriveno. Kako da ponovo progovorim? Slomljeni hermafrodit koji je vjerovala samo u sebe pronalazi sobu u realnosti koja se rađa i preklinje da se nikada ne probudi iz te noćne more. I svi su bili tamo, svi do zadnjega. Znali su moje ime. Dok sam ja pobjegla poput kukca uz naslone njihovih stolica. Sjeti se svjetlosti i vjeruj svjetlosti. Trenutak jasnoće prije vječne noći. Ne daj mi da zaboravim. Nismo li već bili ovdje? Iako se ne može prisjetiti, ne može zaboraviti. Vjerujem u godišnjice, da se raspoloženje može ponavljati čak i ako je događaj koji ga je izazvao trivialan i zaboravljen. U ovom slučaju nije ni jedno ni drugo. Poslije ću se stariji i onda ću toći nešto. Pušim dok mi se ne sluči. Tužna sam. Osjećam da je budućnost bezvladna i da se stvari neće popraviti. Dosadno mi je, svime sam nezadovoljna. Potpuni sam promašaj kao osoba. Kriva sam, kažnjena sam. Voljela bih se ubiti. Prije sam bila u stanju plakati, sada sam nadišla suze. Izgubila sam interes za druge ljude. Ne mogu donositi odluke, ne mogu jesti, ne mogu spavati, ne mogu misliti. Ne mogu prevladati svoj strah, svoju usamljenost, svoje gađenje. Debela sam. Ne mogu pisati, ne mogu voljeti. Moj brat umire, moja ljubavnica umire, ubija mi hoboje, jurišam prema svojoj smrti. Ljekovi me užasavaju. Ne mogu voditi ljubav, ne mogu se jebati, ne mogu biti s ljudima. Bokovi su mi preveliki. Ne sviđaju mi se moje genitalije. Volila sam ljubav i onda je povratila. 4.48, kad me depresija posjeti, objesit ću se u zvukove disanja svoje ljubavnice. Ne želim umrijeti. Toliko sam depresivna zbog svoje smrtnosti da sam odlučila počiniti samoubojstvo. Ne želim živjeti. Ljubomorna sam na svoju uspavanu ljubavnicu i prikrivam njezinu prisilnu nesvijest. Kad se probudi, zavidjet će mi na vesene noći razmišljanja i govoru koji nije zamučen ljekovima. Predala sam se smrti ove godine. Neki će ovo nazvati ugađanjem sebi. Sretni su što ne znaju istinu iza toga. Neki će znati za jednostavnu činjenicu boli. Ovo postaje moja normalnost. Želim živjeti sa sobom. Bez svjedoka. Iako ovo nema nikakvog smisla, onda me savršeno razumiješ. Nije ono što misliš. Ne, to nije to. Stalno izdama neka jebena izlika. Otiđi! Vrati se! Ostani! 100. 81. 72. 69. 58. 44. 42. 38. 37. 28. 21. 12. 7. Nije dugo trajalo. Nisam dugo bila tamo. Ali pijući gorku crnu kavu, osjećam onaj medicinski miris u oblaku prastarog duhana i nešto me takne u ono mirno mjesto i rana stara 2 godine se otvori kao leži i dugo zakopani sramenite svoju odurnu, raspadajuću bolu. Soba puna bezizraženih lica vječa se hladno na moj bol. Lica toliko lišenih značenja da mora imati zle namjere. Doktor ovaj, doktor onaj i doktor kako god koji je samo bio u prolazu pa je odlučio malo doletiti i zajebavati. Goreći u vrućem tunelu,
Goreći u lučem tunelu užasa, moje poniženje potpuno, dok se tresem bez razloga i spotičam na riječi i nemam ništa za reći o svojoj bolesti, koju onako sam uspoznaja da ništa nema smisla jer ću umriti. Isputana sam onim mekim, psihijatrijskim glasom razuma koji mi govori da postoji objektivna stvarnost u kojoj su moje tijelo i moj um jedno. Ali ja nisam ovdje, niti sam ikada bila. Doktor ovaj to zapisuje, doktor onaj pokušava suosjećajno mrmljeti. Gledaju me, osuđuju me, osjećaju smrad paralizirajućeg neuspjeha koji prodire iz moje kože, moj razdirući očaj i sveobuhvatnu paniku koja me utapa, dok užasno tazurim u svijet i pitam se zašto me svi gledaju i smještaju se sa tajnim znanjem o mom bolnom sramu. Sram, sram, sram! Utopim se u svom uzrenom sramu! A javstveni doktori, razumni doktori, doktori koji imaju rješenje za sve, doktori za koje bi pomislili da su jebeni pacijenti da vam nije dokazano suprotno, postavljaju ista pitanja, stavljaju mi riječi u usta i štite jedan drugom je guzicu dok me poželi vrisnuti za tobom, jedinom liječnicom koja me ikada dobrovoljno dotaknula, koja se smijala mojim mračnim šalama i ispričanima glasom iz svježeg groba, koja me zajebavala kad sam obrijala glavu, koja je lagala i rekla da je drago da me vidi. Koja je lagala i rekla da je drago da me vidi. Vjerovala sam ti, voljela sam te i ne boli me što se gubim nego tvoje besramne jedene izmišljotine koje maskiraš u medicinske bilješke. Tvoja je istina, tvoje laži, ne moje. I dok sam vjerovala da si drugačija i da ponekad osjetiš te skobu, a ti ponekad zatreperi na licu i zapreti da će eruptirati, ti si isto štitila svoju guzicu kao svaka druga glupa smrtna pička. Za moj um to je izdaja. A moj um je predmet ovih kaotičnih fragmenata. Ništa me ne može ugasiti moj bijes i ništa ne može povratiti moju vjeru. Ovo nije svijet u kojem želim živjeti. Imaš kakve planove? Predozirati se, prerezati vene i onda se objesiti. Sve je to odjedno. Tako ne može biti pogrešno protumačeno kao poziv u pomoć. Ne bi upalilo. Naravno da bi. Ne bi upalilo. Predozirala bih se stojeći na stolici Somčovog vrata. Da si sama, stvarno misliš da bi se mogla ozlijediti? Strah me da bih mogla. Spašava li te taj strah? Da, strah me drži dalje od tračnica. Taština, a ne razum sačuvat će me nedirnutom. Ja sam zla, ja sam oštećena, nitko me ne može spasiti. Smrt je uvijek opcija. Gadim se samoj sebi. Depresija je nedovoljna. Potpuni emocionalni rasap je minimalno potreba da se opravda iznevjeravanje sviju. Izlaz da kukavice. Nemam hrabrosti. Samo molim Boga da je smrt stvarno jedini kraj. Osjećam se kao da imam 80 godina. Umorna sam od života i moj um želi umrijeti. To je metafora, to nije stvarnost. To je poredba. To nije stvarnost. To je poredba, a ne metafora. Ali čak i da je metafora je po definiciji istinita. Nemaš 80 godina! Zar ne? Zar ne? Ili imaš? Prezireš li sve nesretne ljude ili samo mene osobno? Ne prezire mi, nisi ti kriva, bolesna. Ne slažem se. Ne? Ne! U depresiji sam. Depresija je bijes. Depresija je ono što si učinio. Tko je prisustvovao? Koga kriviš? I koga ti kriviš? Sebe. Pijem dok mi se ne smuči. Tijelo i duša se nikada neće moći spojiti. Moram postati ono što jesam i zauvijek urlati zbog ovog nesklada koji me osudio na pakao. Nerješivo nadanje ne može me udržati. Utopit ću se u svojoj disforiji, u hladnom crnom jezeru same sebe, u rupi svog bestjelesnog uma. Kako da povratim formu sad kad je moja formalna misao nestala? To nije život koji mogu održavati. Bolje će me zbog onoga što me uništava. Mač u mojim snovima, prašina mojih misli, bolest koja se množi u naporima mog uma. Svaki kompliment oduzima mi dvije duše, ekspresionističko samobretanje, odvlačenje mi dvije dutale. Ne znam ništa, odvije sam radila u svom. Posljednja u drugom nizu književnih kleptomanijaka. Djeci to cijenimo, kraljice. Krađa je sveti čin na urutom putu do ekspresije. Bavila utječnika i stiska stvari živčani slom.
Samo riječ na stranici jedno ti drame. Pišem za mrtve, za nerođene. Nakon 4.48 neću više govoriti. Došla sam do kraja ove turobne i nepodnošljive priče. Osjećaju zarobljene u stranom kruhu i otkupljenom zbog zlonamjernog duha moralne većine. Mrtva sam već dugo vremena. Vraćam se korijenima. Umro je netko tko nije mrtav. I sad smo prijatelji. Nisam ja kriva, nikad nisam ja bila kriva. Sve što se događa trebalo se dogoditi. Gdje si bila? Tu i tamo. Otiđi. Kamo? Sada. Kamo? Zato što ljubav prirodno priželjkuje budućnost. Želim djete. Ne mogu ti pomoći. Vrijeme prolazi, ja nemam vremena. Nimalo. Ne. Ništa. Želim spavati pored tebe, baviti kupovinu za tebe, nositi ti torbe i govoriti ti koliko volim biti s tobom. Ali da što stalno tjera da radim glupe stvari. Nije stvar u meni, stvar je u tebi. Kupaj mi šminku, rumenilo i ruže i sjenilo. A ja si naslikam na licu masnice i pored zotine i otekline, a na ogledalu jako crveno, ružna! Smrt je moja ljubavnica i žele sam sve. Što to znači, što to znači to što govoriš? Budi žena, jebi se! Ima nešto nimalo laskavo u tome kad te želi osoba koja je toliko pijana te ne vidi. Jebi se. Pokušala sam objasniti kako ne želim spavati s nekim ko ne svađa koliko mi to teško pada sljedeće jutro, ali on je svjesio se prije nego što sam dovršila rečenicu. Zašto toliko piješ? Cigarete me ne ubijaju dovoljno brzo. Ponekad se okrenem i uhvatim tvoj miris. I ne mogu nastaviti, jebeno ne mogu nastaviti, a da ne izrazim ovu odurnu i tako fizički bolnu, prokletu žudnju koju osjećam prema tebi. Ne mogu vjerovati da ja sve ovo osjećam, a da ti ne osjećaš ništa. Ti ne osjećaš ništa. Izađem u 6 ujutro i započnem svoju potragu za tobom, pa ako sam te sanjala u kakvoj ulici ili u birti ili na stanici, odem tamo i čekam te. Znaš, stvarno se osjećam izmanipulirano. Nikada u životu nije mi problem bio dati drugoj osobi ono što on želi, ali nikada to nitko nije bio u stanju napraviti za mene. Nitko me ne dodiruje, nitko mi se ne približava i sada me ti takneš negdje tako jebeno duboko da ne mogu vjerovati. I ne mogu biti tu za tebe jer te ne mogu pronaći. Kako ona izgleda, kako ću je prepoznati kad je vidi? Umreće, samo će jebeno umrijeti. Misliš li da je moguće da se osoba rodi u površnom tijelu? Ona trenutačno proživljava neku vrstu živčanog sloma i priželjkuje da se rodila kao atraktivni crnac. Daju se. Ili samo atraktivnija. Daju svoje srce. Ili samo drugačija. Ali to nije zapravo davanje. Ili samo netko jebeno drugi. Krkaj, guši se. Prestaje nastavljati svakodnevnu farsu preživljavanja narednih nekoliko sati u pokušaju da otira činjenicu da ne zna kako da preživi narednih 40 godina. I love you still against my will. Ona govori o sebi u trećem licu jer je ideja da bude što jest, da prizna da je to ona više nego što njen ponos može podnijeti. Svojom jebenom snagom. Jebeno joj je muka od nje same i želi da se nešto dogodi, da život započne. Možeš se ubiti samo ako već nisi mrta. Puno sam bolja osoba kako sam imala aferu. Krivnja to čini. Jer sada znam da izdaja ne znači ništa. Jebi se. Jebi se jer si me odbacila tako što nikada nisi bila tamo. Jebi se jer si me natjerala da se osjećam kao govno. Jebi se jer si iskrvarila jebenu ljubav i život iz mene. Jebeš mog oca što mi je sjebao život i jebeš moju majku što ga nije ostavila, ali prije svega jebeš Boga što me natjerao da volim osobu koja ne postoji. Nitko me ne može mrziti koliko mrzim samu sebe. Ma jebi se! Šta misliš da ću te silovati? Ne. Da. Ne. Ne. Da. Ne. Da. Je li to moguće?
Više ne vidim ništa dobro ni u kome. Bojim se da ću izgubiti onu koju nikada nisam ni taknula i ljubav me drži kao roga u kavezu. Grizim si jezik s kojim nikada neću moći pričati s njom. Dosta mi žena koja se nikad nije ni rodila i ljubim ženu kroz godine koje kažu da se nikada neće ni sresti. Sve prolazi, sve nestaje, sve dosađuje. Moja misa odlazi s ubojitim osmihom, ostavljajući neskladnu tjeskobu u mojoj duši koja riče nema nade. Nema nade! Nema nade, nema nade! Pjesma za moju voljenu dotiče njezinu odsutnost, strujanje njezinog srca, pljuskanje njezinog osmijeha. Za 10 godina još uvijek će biti mrtva. Kad budem živjela s tim, nosila se s tim, kad prođe nekoliko dana da i ne pomislim na to, još uvijek će biti mrtva. Kad budem jebena starica koja živi na klupi i zaboravlja svoje ime, još uvijek će biti mrtva, još uvijek će biti mrtva, još uvijek će biti mrtva. Jebeno je gotovo, a ja moram ostati sama. Ljubavi moja, zašto si me ostavila? Ona leže na kojem nikada neću ležati i život nema smisla u svijetu mojega ubitka. Kad bi te se barem mogla osloboditi, a da te ne izgubim. Ponekad to nije moguće. Uporno govorim ljudima da sam trudna. Oni me pitaju, wow, kako ti je to uspjelo, što si uzela? Kažem da sam popušila par kruga, opala litru rakije i pojedala nezanica. Sve laži. Izgrađena se samoću da voli ocu. Pronađi me. Oslobodi me od ovoga korozivne sumnje, uzaludnog očaja, užasa u počinu. Mogu popuniti svoj prostor, mogu popuniti svoje vrijeme, ali ništa ne može popuniti prazninu u mom srcu. Vitalna potreba za koju bih umrla! Slom. Kako sam te izgubila? Odbacila si me. Ne. Da. Ne. Da. Ne. Ne. Da. Ne. Ne. Da. Ne. Ne. Da. Ne. Da. Ne. Ne. Da. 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 Bez ako i ali. Nisam rekla ako i ali, rekla sam ne. Ne mogu, moram, uvijek, obavezno, ne bih trebala, trebala bih, neću, bespogovorno, ne danas. Molim, nemoj isključivati moj um u pokušajima da ne ispraviš. Slušaj i shvati, i ako osjetiš prijezir, nemoj ga izraziti, barem ne verbalno, barem ne meni. Ne osjećam prijezir. Ne. Ne. Nisi ti kriva. Nisi ti kriva. Samo to stalno slušam. Nisi ti kriva, to je bolest. Pa znam da nisam ja kriva. Toliko mi to često govoriš da počinjem misliti da jesam ja kriva. Ali nisi ti kriva. Znam. Ali ti to dopuštaš. Zar ne? Nemate droge na svijetu koja bi činila život smislenim. Dopuštaš ovo stanje očajničkog apsurda. Dopuštaš. Neću biti u stanju misliti, neću biti u stanju raditi. Ništa te neće tako omesti u radu kao recimo samoubojstvo. Sanjala sam da sam otišla doktorici i da mi je dala 8 minuta života. Provela sam pola sata gdje me čekao ulicu. Dobro, ajde, ajmo uzeti lijekove, ajmo napraviti kemijsku lobotomiju, ajmo isključiti više funkcija mog mozga i možda ću biti malo jebeno sposobnija za život. Ajde! Sranje na tanjuru. Pokaži entuzijazam ili će te vlastita majka razbiti. Simptomi. Ne jede, ne spava, ne govori, nema seksualni nagon, očajava, želi umriti. Dijagnoza. Patološka žalost. Sertralin 50 mg. Nesanica se pogoršala. Teška tiskoba, anoreksija, gubitak mase 17 kg. Pojačanje suicidalnih misli, planova i namjera. Obustavljen nakon hospitalizacije. Zolpidem 7,5 mg. Spavala. Obustavljen zbog osipa. Pacijentica je pokušala napustiti bolnicu suprotno liječničkom savjetu. Obuzdana zahvaljujući trojici bolničara duplo većih od nje.
Pacijentica prijeti i ne surađuje. Paranoidno misli, vjeruje da je bolničko osoblje pokušava otrovati. Melarion, 50 mg. Kooperativna. Lopopramin, 70 mg povećana na 140 mg, zatim 210. Dobila na masi 12 kg, gubitak kratkoročnog pamćenja, nikakva druga reakcija. Svađa s mlađim doktorom kojega je optužila za izdaju, nakon čega je obrijala glavu i rezala ruku žiletom. Pacijentica otpuštena na brigu zajednici po dolasku akutno psihotičnog pacijenta u hitnu službu s većim potrebom za bolničkim krevetom. Citalopram, 20 mg. Jutarnji tremor, nikakva druga reakcija. Lofepramin i citalopram obustavljeni nakon što je pacijentica popizdila zbog nuspojava i izostanka primjetnog poboljšanja. Simptomi zbog obustavljanja, vrtoglavica i zbunjenost. Pacijentica je uporno padala, gubila svijest i izlazila na cestu pred automobile. Deluzije, vjeruje da je terapeut, antikrist. Fluoksetin hidroklorid, trgovačkog naziva Prozac, 20 mg pojačano na 40 mg. Insomnija, nestalan apetit, gubitak masa 14 kg. Teška tiskoba, nemogućnost postizanja orgazma, misli o ubojstvu nekolicine liječnika i predstavnika farmaceutske industrije. Ustavljen. Raspoloženje. Bijesna u pičku materinu. Afekt. Jako bijesna. Dosta mi je. Ne. Je li to za mene? Ja ne uzimam. Stavi više. Ne. Nije dovoljno. Ja sam dealer, a ne doktor. A jesi li mi prijatelj? Ne bih rekao. Pa kakve onda veze ima? Neće stati na tome. Znam svoje granice. Molim te. A znaš što će mi se dogoditi? Da. To je tek početak. Da. Prepustit ćeš me tome. Nismo prijatelji. Ne. Nema žaljenja. Još. Od brojeva je od 10. 10, 9, 8, 7, noge su ti teške, 6, 5, glava ti je lagana, 4, 4, 5, život je sladak. Tako je to. Hvala, doktore. 4, 3, 2, 1, 0. Torazin 100 mg, Spavalor mirnija, Velafaxin 75 mg povećano na 150 mg, zatim 225. Vrtoglavica, niski tlak, glavobolje. Nikakva druga reakcija. Obustavljen. Pacijentica odbila se rozat, hipokondrija. Navodi grčevito treptanje i teški gubitak pamćenja kao dokaze tardine diskinezije i tardine demencije. Odbila svo dalje liječenje. 100 aspirina i boca bugarskog Cabernet Sauvignon iz 1986. Pacijentica se probudila u bazenu bljuvotine i rekla: tko spava s djecom, budi se upišan. Intenzivna bol u želucu, nikakva druga reakcija. Grotlo se otvori, jarka svjetlost, televizija govori, stavljena očima, duhovima vida. Sada se tako bojim. Vidim stvari kojih nema, čujem stvari kojih nema, ne znam tko sam. Jesu vani, misla zaustavljena. Um mi se mrvi komad po komad. Gdje početi? Gdje stati? Kako početi? Gdje namjeram nastaviti? Kako stati? Kako stati? Kako stati? Kako stati? Kako stati? Kako stati? Kako provada mi kuća? Kako proći za smrti? Stišći mi srce, umreću! Ne još, ne još! Ali ovdje je, molim vas, molim vas! Svaki čin je simbol čija me težina drobi! Prekidam srce na vratu, ovdje režu.
Nemoj dopustiti da me ovo ubije, ovo će me ubiti, izrobiti i poslati pakao. Reklinjem te da me spasiš od ovog ludila koje me izjeda. Podsvjesna smrt. Mislila sam da nakon ovog neću više nikad govoriti. Ali sada znam da postoji nešto crnje od želje. Možda će me ubiti, možda će me spasiti. Tužni zviždaj koji je vapaj slomljenog srca oko paklene kugle na stropu mog uma, pokrivač od žokara. Prekinite ovaj rat. Moje noge su prazne, nemam što reći. Jedno ritma ludila. Još jedno piće, još jedna cigareta. Ponekad me opet moja baba uznemiruje. Kada vidim njezin odraz u zatomljenom prozoru vlaka kako kljava prolazi kroz sliku moje glave. Nije da ima nešto čudno ili uznemirujuće u obliku moje glave, ali me stvarno uznemiruje. Zašto to radiš? Uznemiruje! Ima tako malo vremena. Mrzim miris svoje obitelji. Ti ćeš bolje mirisati kad umreš, nego sada. Ne sviđa mi se tvoja roba. Zglaško lezba. Šta to znači? Pa nije da baš izglaš seksi, ako sam kažem. Aha. Pa ne sviđa se ni meni tvoja roba. Stari na jebote, vidjela si me! Pa ne mislim, pitala sam, ti si mene pitao! Pa da, ali ti se oblačiš ko lezba. Ja se ne oblačim ko pederče. A kak se oni oblače? Kojiš? Hitler je fulo sa židovima. Mislim, kaj sam mu kurac, oni skrivili, jebote. Treba ići na pedere, si me ćeš ugao. I one smrtljive kosoke, i ove tu klošerove, nogometne navijače, kuži. Znam. Poslati jebeni bombarder prek Maksimene Honovo, BAM! Sve riješi! Ušela sam židove, pobila kute, bombardirala Arakin, jebala malu djecu dok su prečinjena za milost. Polja za ubijanje su moja, svi su otišli studima zbog mene. Istat ću ti jebe noći, postati ih mami u kutnik, kad umrem, nekad neću se odstvoriti, kad sam 50 puta luda i gore u pičku materinu, jebe noći ti zagorčati život, odbijam, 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 ne gledaj me! Ne gledaj me, tu sam, ne gledaj me! Nemoj skinuti rukavice dok ne prođeš posljednji grad. Jesi ti lezbika? Ma daj, molim te. Mislila sam da možda zato nemaš djecu. Zašto? Nikad nisam našla muškarca u kojih bih imala povjerenja. Zašto što? Imaš povjerenja u mene? Ovo nema nikakve veze s tobom. Zašto što? Nisam zainteresirana za tebe. Zašto što? Zašto što? Nisam ni najmanje jebeno zainteresirana za tebe. Ne pijem, mrzim pušenje, ne jebem se okolo, vegetarijanka sam. Nikad nisam bila kod prostitutke i nikad nisam imala spolno prenosivu bolest, osim gljivica. To bolim se čini raritetom, ako ne unikatom. Gledaj. Slušaj. Gledaj, moj nos. Što s njim? Kako ti se čini? Oh, slomljen! Nikad u životu nisam ništa slomila. Kao Isus. Mi smo natjeno. Harije razuma. Zašto me tu? Vidjela sam izvijek. I to će se ostvariti. Ogradite se. Jer bit će se slomljeni na komade. I to će se ostvariti. Gledajte svjetlo oči. Sjaj patnje. I bit ćete odvedeni u tminu. To će se ostvariti. Bude eksplozija. Biće eksplozija. Imena prijestupnika bit će izvidivana s prolova. Strahujte pred Bogom i njegovim zlim sazivom. Krasta moj koži, vrenje u mom
mom srcu pokrivačan šokara na kojem plešem ovo pakleno opštano stanje. Sve će se ovo ostvariti, sve riječi mog odvratnog daha. Sjeti se svjetlost i vjeruj u svjetlost. Krist je mrtav i redovnici su ekstazi. Mi smo bijednici koji su rkavali svoje voće i pale tamjan za pala. Hajde sada da razmislimo zajedno. Zdrav razum se nalazi na planini Božje kuće, na horizontu duše koja se vječito povlači. Glava je bolesna, ostaljica srca poderana, slijedite tlopo kojemu mudrost voda. Prigrlite lijepe laži, kroničnu ludost ludi zdravog razuma. Odvrtanje počine. U 4.48, kad me posjeti razum, na 1 sat i 12 minuta, ja sam bez zdrave pameti. Kad sve to prođe, opet me neće biti. Razdolina lutka, groteskna luda. Sad sam ovdje, mogu se vidjeti. Ali kad sam očarana podnim prividom sreće, odurnom magijom ovog čarovničkog stroja, ne mogu taknuti svoj dubinsko ja. Zašto mi vjeruješ tada i sada? Sjeti se svjetlosti, vjeruj u svjetlost, ništa nije važnije. Prestani suditi po izgledu i donesi ispravnu odluku. Sve je u redu, bit će ti bolje. Tvoja nedeljica ne reći ništa. Ne gledaj me. Vrtlo se otvori. Jarka svjetlost. Stol, dvije stolice i bez prozora. Evo me. Jedno mog tijela pleše po staklu. U vrijeme slučajnosti kad nema slučaja. Nemaš izbora. Izbor dođe kasnije. Cijeci mi jezik, ušupaj mi kosu, održi mi noge, ali mi ostavi moja ljubav. Radije bih iskopala oči i šupala jezik, ali mi, ajo, nego izgubila svoju ljubav. Svini, reži, udri, reži, puštaj, titraj, ljesni, udri, gori, stipi, gori, ljesni, titraj, reži, prcni, ljesni. Svini, reži, puštaj, titraj, ljesni, udri, gori, stipi. Gori, bljesni, ti traj, reži, kosni, bljesni, ništa ti reži, udri, reži, muče, ti traj, bljesni, udri, gori, stisni, gori, bljesni, ti traj, reži, kosni, bljesni, čini, reži, udri, reži, kucaj, ti traj, bljesni, udri, gori, stisni, gori, bljesni, ti traj, reži, kosni, bljesni, čini, reži, udri, reži, kucaj, ti traj, bljesni, gori, stisni, gori, bljesni, ti traj, reži, kosni, bljesni, čini, reži, udri, reži, kucaj, ti traj, bljesni, udri, gori, stisni, gori, bljesni, ti traj, reži, kosni, bljesni, čini, reži, udri, reži, 193, 86, 79, 72, 65, 58, 51, 44, 37, 30, 23, 16, 9, 2. Ima gore stvari nego biti tebe u 50-oj. Zašto da ne? Biti mrtav u 30-oj. Neće mi postati stara i hladna i presiromašna da bih si bojala kosu. Dobivaš kontradiktorne poruke jer ja imam kontradiktorne osjećaje. Moram živjeti u garsonjeri u 60. previše prestrašena da upalim grijanje jer ne mogu platiti račun. Za tebe me već osjećaj krivnje. Želim umreti sama, biti pronađena te kad mi kosti budu gole, a računi ne plaće. Ne želim ostati. Ne želim ostati. Želim da odeš. Šli veze s muškarcima? Jedino što sam htjela reći sam već rekla je malo jebenu zamanu opet dogovoriti bez obzira na to koliko istinito i bez obzira na činjenicu da je to jedino ujedinjujuća misao koju čovječanstvo ima! Kako mi možeš ovako ostaviti? Moja žalost nema nikakve veze s muškarcima. Doživljavam slom jer ću umrijeti. Razum se nalazi na horizontu duše gdje je ludilo ispaljeno iz prepolovljene duše. Poznajem sebe, vidim sebe. Moj život uhvaćen u mrežu razuma koji je ispravio doktor da potvrdi zdravlje. U 4.48. Zaspaću. Došla sam ti u nadi da ćeš mi izlječiti. Ti si moj spasitelj, moj liječnik, moj svemogući sudac, moj bog, kirurg moje duše. A ja sam tvoja obraćenica za zdravlje. Ostvariti ciljeve i ambicije. Nadvladati prepreke i postići visoki rezultat. Osnažiti samopoštovanje,
uspješni prakticiranjem talenta. Nadvladati suprotnosti. Imati kontrolu i utjecaj nad drugima. Braniti se. Braniti svoj psihološki prostor. Štititi ego. Biti opažen. Biti viđen i slušan. Izbuditi, iznenaditi, fascinirati, šokirati, intrigirati, zabavljati, animirati ili zavesti druge. Biti slobodan od društvenih restrikcija. Odbirati se prisili i zabranama. Biti samostalan i djelovati u skladu sa željama. Odbijati konvencije. Izbjegavati bol. Izbjegavati sram. Odstraniti prošla poniženja ponovnim poduzimanjem akcije. Podržati samopoštovanje. Potisnuti strah. Vladati slabost. Pripadati. Biti prihvaćen. Zbližiti se i na odgovoran se način povezati s drugima. Razgovarati prijateljski, razmjenjivati priče, osjećaje, ideje, tajne. Komunicirati. Razgovarati. Smijati se i šaliti. Svojiti naklonu željom drugog. Pripasti i ostati vjera drugome. Uživati u senzualnim iskustvima s emocionalno angažiranim drugim. Biti hranjen, pomagan, štićen, hrabren, tješen, njegovan, podržavan ili liječen. Formirati međusobno ugodnu, trajnu, kooperativnu i recipročnu vezu s drugim, sa sebi ravnim. Da ti se oprosti, da budeš voljen, da budeš slobodan. Biti voljen. Biti slobodan. Vidjela si najgore. Da. Ja o tebi ne znam ništa. Ne. Ali sviđaš mi se. I ti se meni sviđaš. Ti si mi zadnja nada. Hoćeš li me doći zavesti? Treba mi da me zavede starija žena. Ja nisam starija žena. Starija od mene, ne starija per se. Zaljubila si se u nekoga tko ne postoji. Tragično. Zaista. O, da. Što želiš? Umrijeti. Spavati. Ništa više. Tebi ne treba prijatelj, nego doktor. Jako griješiš. Ali imaš prijatelja. Imaš puno prijatelja. Što činiš za svoje prijatelje da te tako podržavaju? Što činiš za svoje prijatelje da te tako podržavaju? Što činiš za njih? Mi imamo profesionalan odnos. Mislim da imamo dobar odnos, ali je profesionalan. Suosjećam s tobom, ali ne mogu držati tvoj život u svojim rukama. Bićeš dobro. Snažna si. Znam da ćeš biti dobro jer mi se sviđaš, a ne može mi se sviđati osoba koja se sama sebi ne sviđa. Bojim se za one koji mi se ne sviđaju jer se oni toliko mrze i ne daju nikome drugome da ih voli. Ali ti mi se sviđaš i falit ćeš mi. Bićeš dobro. Mrzim ovaj posao, pičku materinu. Većina mojih pacijenata me želi ubiti. Kad izađemo davnije na kraju dana, sve što želim pići doma, su me ljubavniku i opustiti se. Moram i sa svojim prijateljima i pustiti se. Trebaju mi moji prijatelji da bi ostala normalna. Oprosti. Nisam ja kriva. Oprosti. Nisam ja kriva! Ne. Nisi ti kriva. Žao mi je. Samo sam ti htjela objasniti. Znam, zato se i ljutim je, razumijem. Ne zato što ne razumijem. Ti nisi loša osoba, samo previše razmišljaš. O, gdje da počnem? Izgledaš prilično sretno za nekoga tko to nije. Tražim mjesto i vrijeme slobodno od stvari koje pužu, lete i bodu. Ja sam ona vrsta žena za koju ljudi pitaju tko je bila ta žena. Mrtvi ste za mene. U mojoj oporuci piše sjedi ovo i proganjat ću te do kraja tvog jebenog života. Ubij me. Jel me možeš dotaknuti? Ne.
da znam da si tu. Čuješ me? Pomozi mi. Ne, bolestan sam. Samo traš. Pomozi mi. Pomozi mi da to ubrzam. Moram ići. Nemaš kam. Sigurnije ti je tu, sa mnom. Moram ići. Nađi moje pištolje. Jesi ga našla? Ne. Je li to on? Ne. Daš mi ga? Teško. Ajde! Nemo mi naređivat! Ne naređujete. Pogrešno je ubiti se. Nije. Bogu se ne bi svidjelo. Nema Boga. Kako znaš? Nema Boga, nema Djeda Mraza, nema Zubić Vile, nema Narnije, nema ničega! Ali mora biti nešto. Zašto? Pa inače nema smisla. Pa i onako nema smisla, ne budi jebeno glupa. Ne mre Bog postojati samo zato što bi nama bilo bolje da ga ima. Ali ja sam mislila da ne želiš vidjeti. Ne vidim. Pa moj brat ima neke slijepe prijatelje i ono. Ne smiješ od usta. Zašto ne? To ti je slabost. Gle, sam da moćeš kazniti tako što me tjeraš da živim dulje. Ne! Naravno da, ja bi. Ima pun kurac ljudi za koje bi htio da pate, ali ne pate, nego umru i gotovo! A šta ako griješiš? Ne griješim! Ali šta ako? Vidio sam mrtve ljude. Mrtvi su. Nisu negdje drugdje, nego su mrtvi. A šta je s ljudima koji su vidjeli duhove? A šta koji kurac s njima? Haluciniraju ili izmišljaju ili jako žele da je to svoje živa. Ali ljudi koji su umrli i vratili se kažu da su vidjeli tunele, a ne me šumiti, vratit se! To nije umiranje, to je padanje u nesvijest. Kad umreš, onda si mrtav i gotovo! Ja vjerujem u Boga. A za sve postoji znanstveno objašnjenje? Ne. Daj mi pištolje. Šta ćeš s njim? Neću ti ništa. Znam. Daj, riješi me, ajde. Bolestan sam, samo trebaš malo ubrzat stvar. Molim te. Nemoj stati za mene. Kurac! Eto, to ti je sudbina, kužiš! Nije ti suđeno da to napraviš! Bog! Je pička! Našopana, podbočena, gurnuta. Moje tijelo zakazuje, moje tijelo se rasipa. Uvijek ćeš imati dio mene jer si držala moj život u svojim rukama. Tim brutalnim rukama. Ovo će biti moj kraj. Mislila sam da je tiho. Dok nije postalo tiho. Kako si nadahnula u bol? Uvijek sam se pitala što je to što ne bih trebala osjećati. Ptica u letu na nadatom nebu. Moj um je razderala munja leteći s grmljanom u pozornicu. Rokiša otvori. Jaka svjetlost. Kakva sam? Dijete negacije. Iz jedne sobe za mučenje u drugu. Podli niz grešaka bez oprosta. Pala sam na svakom koraku. Niti se trude shvatiti. Nadam se da nikad nećeš shvatiti. Jer mi se sviđaš. Sviđaš mi se. Sviđaš mi se. Mirna crna voda, duboka kao vječnost, hladna kao nebo. Mirna kao moje srce kad tvoj glasa više nema. Smrznit ću se u paklu. Naravno da te volim. Spasila si mi život. Da barem nisi. Da barem nisi. Da si me barem ostavila samu. Crno-bijeli film. Da ili ne? Da ili ne? Da ili ne?
Da ili ne? Da ili ne? Da ili ne? Uvijek sam te voljela. Čak i kad sam te mrzela. Kakva sam? Ista kao moj otac. O ne, o ne, o ne! Groplo se otvori. Jarka svjetlost. Groplo se otvori. Jarka svjetlost. Ne znam više kuda da gledam. Umorna sam od pretraživanja telepatije, pomile i nade. I promijeni svijet srebrno pomoći. Jedino što je trajanje je uništenje. Svi ćemo nestati pokušavajući ostaviti trag koji je trajniji od nas. Nikad se do sad nisam ubila, pa ne tražim te se dane. Ono što je bilo je bio samo početak. Dragi Bože, dragi, što da radi? Zemlja, evolucija. Nemoj što poznaje snijeg, jedino crni oči. Molim vas da me ne režete kako bi vidjeli kako sam. Reći ću vam kako sam umrla. 100 lofepramina, 45 zolpiklona, 25 jevazepama i 20 melerila. Sve što sam imala. Progutala. Razrezala. Objesila. Gotovo je! Gledaj Deonu, pa kastrirane misli. Plubanja. Otruka. Zarobljena, rasposnila, duša. Toplo tamo natopila mi oči. Ne poznajem grije. Ovo je bolest postajanja velika. I tamo na potreba za to bih umrla. Da budu bolje. Umirem za onu koja ne zna. Govori. Umirem za onu koja nije zna. Slavaš me! Moja zadnja stanica. Desetne. Nitko ne govori. Ne gledaj me. Moje posljednje pokoravanje, moj posljednji poraz. Zvrdi me, posvjedoči mi, vidi me, pusti me. Ti ja neće prestati. Mislim da misliš na mene na način na koji želim da misliš na mene. Posljednji kraj rečenice. Posljednja točka. Crni snijeg pada. U smrti me držiš. Nikada slobodna. Nemam želje za smrću. Nijedno samoubojstvo je nema. Gledaj kako nestajem. Gledaj, kako nestajem. Gledaj me. Gledaj. Gledaj. Ja sam ta koju nikad nisam upoznala. Čije lice zalijepljeno na donju stranu mog uma. Vas rastvorite zastore.
treba, tako je. Da, pičko, mogu je neko stisku snimanje.